svaki strah dolazi od zloga. Zli je onaj koji nas straši. I pazite, kad mi recimo imamo sne ili nekakva priviđenja ili ovo ono, kada recimo imam san pa se probudim u strahu i tako dalje, taj san je sigurno od zloga. Kada meni Bog nešto preko snu ili na neki drugi način želi poručiti, to mi podiže srce, to mi daje radost i tako dalje. Poštovana gospođo, Isus je ustanovio tri sakramenta. Zdravlje, posvemašnje zdravlje, to je dakle sakramenat i ove ispovjedi za zdravlje duha. Sakramenat ove pričesti za zdravlje duše i sakramenat bolesničkog pomazanja za zdravlje tijela. I kad je u pitanju duša, onda su četiri teške rane koje osobe događaju se osobama. Prva je rana ono da nismo prihvaćeni, da nismo ljubljeni. Osjećaj da nismo prihvaćeni, nismo ljubljeni, odbačeni, jeli, tako dalje. Jasno je, druga je rana, dakle, osjećaj manje vrijednosti. Treća je rana, dakle, ovi osjećaj ovoga straha, evo, to je ta treća rana. I četvrta je rana, osjećaj krivnje. Zapravo, treća osjećaj krivnje, a četvrta je strahovi. Jasno je, Isus je postao, dakle, dao nam je svoje tijelo za jelo, da bismo upravo te rane duše da nam iscjeljuje. Ko blaguje tijelo moje, ima život u sebi. Ima u sebi snagu, zdravlje, milost i tako dalje. Jasno je da nas zli duh neće prestati napastovati. Prema tome, to mogu biti napasti, ali poštovana gospođo, ja opet vam kažem, Euharistija je primanje presvetog tijela Isusovoga, dakle, je ovaj ono koje nas oslobađa upravo od tih strahova. Ja ću vam sada donijeti jedan događaj kojeg sam sudjelovao, u kojem sam pratio sam kad sam bio profesor u Rimu. Dakle, Pavao VI je za svetu godinu poslao komadić ovoga. Naime, u povijesti crkve se više puta dogodilo da je, kad je svećenik izgovorio riječi nad kruhom, da je mu odmah se jedan komadić mesa i nad kaležom da se to vino pretvorilo u krv. Mi imamo u Ludbregu, koje je dokazano, koje je tolika čudesa, krv Kristova, eno tamo, sad je to župnik tako savršeno napravio, svak može pogledati u toj epruveti. Dakle, već 600 i nekoliko godina je ta krv koju je svećenik, jeli, bio zazidao i tako dalje. Dakle, upravo i sad ovo što je Pavao VI želio je znati, taj komadić, dakle, koji je od hostije postao meso, dakle, u lančanu, to je u 9. stoljeću, znači 1100 godina. I to još uvijek postoji. Nema nikakvog sredstva koje može učiniti da to ostane. Kad je on to poslao, dakle, papa poslao u NASA-u američku, tim liječnicima, da oni to pregledaju. Došli su do jednog fenomenalnog, jednog tako, dragi slušatelji, spoznaje da je to komadić mesa od srca ljudskoga. Dakle, mladog čovjeka i tako dalje. Znači, nama Isus u svakoj pričesti daje svoje srce. Razumijete? Prema tome, ako ti primiš srce Isusovo u svoje tijelo i onda te dođe napast pa te da se bojiš, kažem, odi u pakao. Dakle, ja sam Isusova i ne bojim te se, dakle, jer Isus me ljubi. Isus je umro za mene na križu. Je tako, je to je ono. Prema tome, evo, i zato, poštovani slušatelji, zato treba
nastojati uvijek čista srca doći na svetu pričest. Jer sveti Pavao kaže, ko blaguje tijelo moje, tijelo Isusovo u grijehu, ne blaguje blagoslov, nego osudu. Ako blaguje u čista srca, prima srce Isusovo u svoje. I kad je Isus sa mnom i njegovo srce u meni, čega se ja imam bojati?